i stakala mijenjaju se na uobičajeni način kada je kontakt uključen a motor isključen potpuno spustite ručicu brisača kako biste omogućili pristup metlicama brisača od poklopca motora podignite ručicu brisača i spustite je s pritiskom na svaku stranu pa gurnite metlicu u niz osu ručice kako biste otpustili kuku da biste ponovno postavili Gurnite metlicu niz ručicu sve dok opće. Provjerite je li pravilno postavljena i spustite je ručicu brisača.